danas pozdravim u ime domaćina Pirota i u svoje ime. Na gostima zaželim da se lepo i prijetno sreće u našem gradu i da i Pirot ostane u lepom uspomenu. Želim bi da što češće dolazi u Pirot, kako bi se bolje prošlo. U petak je ovdje kod nas bio američki ambasador, gospodin Skat, koji je izjavio da je Pirot, da mu je Pirot jedan od najomiljenijih grada. Želim da to bude i vama. U to ime želim vam uspješan rad.